Sve su poruke napisane s ljubavlju i pažnju te su posvećene tebi osobno. Pročitaj ih pažljivo jednu po jednu, a kad sve pročitaš, na dnu tegle ćeš pronaći još jedno malo iznenađenje. Bilo je srčeko ispod dolje. Eto, zato što imaš strpljenje za mene. Zato što si ti moj uzor. Zato što si od mene i brata napravila ljude. Zato što sam toliko toga naučila od tebe. Zato što si me naučila da se veselim sitnicama. Zato što me razumiješ i bez riječi. Zato što mi kroz sve ove godine čuvaš leđa. Zato što ne mogu dočekati da s tobom podijelim svaku dobru vijest. Zato što me i dan danas opominješ da se dobro obučem da se ne bih prehladila. Zato što si bila moja publika na svakoj priredbi. Zbog svake lijepe i tople riječi. Definicija udomiteljstva, socijalna usluga smještaja djeteta ili odrasle osobe u neko kućanstvo i briga svih članova kućanstva o toj smještenoj osobi. Vrlo malo se zna da su začeci udomiteljstva u bivšoj Jugoslaviji, odnosno možemo reći i u Hrvatskoj, se vežu uz područje Vrbovca, odnosno našu općinu Dubravu, kad su ljudi udomljavali prvo djecu pa kasnije i odrasle osobe. I prvi tim za udomiteljstvo u Republici Hrvatskoj osnovan je pri Centru za socijalnu skrb Vrbovec. Kad sam odlazila iz centra imali smo 220 udomiteljskih obitelji. To su bile obitelji i za odrasle i za djecu. Danas taj broj pada, sad mislim da su negdje na 180 i postaje na neki način zabrinjavajuće zato što sve više postoji potreba za zbrinjavanje i djece i odraslih osoba. Tijekom rada u sustavu socijalne skrbi imala sam priliku upoznati sjajne osobe koje su kao djeca bila napuštene i koje su udomljene u vrlo ranoj dobi i koje su svoje udomitelje doista doživljavali kao biološke obitelji. Kasnije, nakon prestanka smještaja, riješili su svoje egzistencije, našli su svoje mjesto u društvu, zasnovali su svoje obitelji i koje su nastavili dalje pomagati drugima jer znaju kako to izgleda kad se rodiš sa malo manje sreće i malo manje mogućnosti. Ja sam vam Mirjana Barbir iz Dubravskog Markovca, općina Dubrava. Bavim se udomiteljstvom već 20 godina. Bilo je izazova svakakvih. Djeca su bila, dvoje djece sam imala koja su trebala ići na posvojenje, pa su otišli na posvojenje u drugu državu. To je bilo baš veliki izazov za mene. I poslije sam opet dobila djecu koja su bila malena na stalni smještaj. I oni su kod mene evo već punih 15 godina. Natalija Rajtar, dolazim iz Vrbovca, iz Križevačke ulice. Htjela bih reći da sam prošlu godinu proglašena udomiteljem godine, gdje me je centar Vrbovec nominirao i evo to mi je bila jedna od velike časti u svojem bavljenju udomiteljstva. Udomiteljstvo je za mene veliki izazov sa sretnim završetkom. Koja je uopće bila motivacija za bavljenje udomiteljstvom? Pa susjeda je imala, udomiteljstvom se bavila i onda me to privuklo. Možete mi ne nabrojati ili opisati koji bi zapravo bili neki vaši najveći izazovi s kojim ste se susretali ovih 9 godina? Puno ih je bilo, dođu djeca iz romske obitelji, evo, pa onda morate od higijene, ponašanja, sve raditi s njima da bi se prilagodili ovom našem životu.
Pa motivacija mi je bila nekada moja mama, jer ja sam odrasla u udomiteljskoj obitelji, moja mama je bila udomitelj puno godina i uvijek smo svi zajedno bili, uvijek je bilo puno djece, uvijek smo živjeli zajedno i baš mi je to, šta da vam kažem, nekak u tom smislu i u tom smjeru me uvijek srce vuklo da budem udomitelj i da i drugoj djeci pružim ljubav i dom topli, toplinu, pažnju, brigu, mislim stvarno baš volim djecu. Petra, reci nam od kud dolaziš. Dolazim iz Kostanja, to je Vrbovačka Dubrava. Jesi u srednjoj školi? Jesam srednja škola Vrbovec, idem za prodavača. Ja sam 3. godina, to znači zadnja. Pa imam plan ići dalje, znači 4. stupanj, onda bi se negdje zaposlila, sad još nisam sigurna gdje. Ja sam Lucija Koprić, idem u 8. razred u osnovnu školu Dubrava, dolazim iz Stare Kapele, živim sa udomiteljicom, sa njenom kćeri, sa stričekom i sa sestrom i samom sobom. Pa ja svoju udomiteljicu bi opisala, ima dobre živce, trpi nas, svaki problem možemo riješiti razgovorom, voli se šaliti sa nama. A koliko dugo si već kod svojih udomitelja? Pa cijeli život, znači 18 godina. Jel planiraš ostati kod njih? Da, ostat ću, znači odlučila sam ostati kod njih živjeti. A kak bi opisala svoje udomitelje? Oni su jako dobri ljudi, složni, stvarno se prema mene ponašaju kao mama i obitelj. Brinu se o meni, kad sam bolesna, tu su uvijek za mene, znači što se tiče prijevoza, znači sasvim normalno je sve. Za moje udomitelje sve najbolje, tako da mislim da sam ja birala, ne bi vjerovatno i odabrala takvu obitelj. Mislim, imam sve i skuhano i oprano i sve. I volimo se družiti međusobno. Planiraš ostati? Da, planiram ostati. A kakvi su ti planovi za budućnost nakon osnovne škole? Nakon osnovne škole ja bih upisala kuharsku. Ako upadnem i nakon kao srednje škole ja bi ili radila na brodu ili kao išla za nekog privatnog kuhara. I tak. Pa negdje se zaposliti, sad još nisam sigurna. Završiti autoškolu, pošto sam krenula sad u autoškolu još malo. A onda osnova svoju obitelj i kuću i to ovako standardno. Ima nešto što su te naučili tvoji udomitelji? Pa da, naučili su me da ne dopustim da me ljudi iskorištavaju, da budem jako dobra osoba i da idem na svoje ciljeve, kao da budem jako pouzdana i sve. Najviše trebate imati ljubavi prema djeci. To je najbitnija stvar. Pa gledajte, svako dijete dođe uplašeno, u strahu nekakvom, u grču, ne zna šta ga očekuje. Ja sam tu da s djetetom i porazgovaram i da ga zagrlim, da ga poljubim, da mu pokažem njegovu sobu, da mu pokažem cijelu obitelj, di bude živio, da bude tu stvorio svoje prijatelje, da će ići u školu, da mu bude tu lijepo jednostavno u tom smislu. Pa ja sam uvijek dosta iskrena i uvijek im dajem do znanja da sam potpora im u svemu. Znači šta god treba da sam tu. A i oni shvate da se mogu na mene osloniti pa onda krene to sve dobrim putem. Imaš puno prijatelja? Pa imam malo, ali to su iskreni prijatelji. Bolje malo iskrenih nego puno lažnih. Jel i njih vidiš u svojoj budućnosti? Pa nadam se da ih vidim, jako smo dobri kao braća i sestra, baš se slažemo, sve dijelimo jedni s drugima i idemo jedni kod drugih, putujemo ovak skupa i tako. A jel ima možda neka posebna uspomena koju bi sad izdvojila, koju si imala sa svojim udomiteljima? Ima njih više, ali kao prva, kad smo išli u Varaždin na klizanje i kad smo se svi međusobno klizali, onda bilo nam super. Što su te naučili tvoji udomitelji? Najviše kulturi.
kulturi, nekim običajima, kako da se odnosim prema nekom problemu. A šta je vaza, uporabna ili dekorativna? Dekorativno. I uporabno. Oboje. Vidiš? Oboje, pošto Znači- možemo i cvijeće staviti unutra, može i biti. može i voda biti unutra, a dekorativno pošto nam stoji negdje na posebnom mjestu. Uglavnom. Ja vam uvijek volim s djecom puno razgovarati. U igri, u šali, uvijek ja s njima nekakve doskočice, nešto. Ja uvijek saznam od djeteta koje dijete ima probleme, s čega se boji, šta bi željelo. Ima tu puno tih stvari, a ja njih slušam kroz svakodnevnicu. Uvijek znaju da sam ja tu. Ako šta slučajno zaškripi, što se tiče škole, što se tiče bilo čega, znaju da imaju iza sebe mene koja sam tu, da ja njih usmjerim, da ja njima uvijek kažem ono što je najbolje i najpozitivnije. Nekad trebate biti mudri, jer da procijenite neku situaciju. Puno, znači stvarno razumijevanja i za njih i za nas. Sretna sam bili smo nedavno na nekom druženju i 2 djece je reklo da sam im ja idol. Idol. Da, znači evo sreća do neba. A najljepše iskustvo sam imala 2 curice, prekrasne su, posvojene. Nakon 2 godine su bile kod mene, koje su posvojene, koje su izgubile svaku nadu da će dobiti obitelj. I evo i roditelji su bili isto, novi roditelji, zahvalni da smo ipak nešto napravili od njih. Tako da, evo, to mi je najponosnije. Prekrasno. Super je. Prekrasno parenje kose. Ja sam Nela Štrbac, išla sam u 3-godišnju školu za mesara. Sad radim još malo, pa će godinu dana u Piku kao mesar u Rasihavaoni. Imam 19 godina. Sad trenutno živiš? Tu, u Dubravskom Markovcu, kod udomitelja. Ali planiram u Vrbovcu živjeti, kod dečka. Kak ti se zove udomiteljica i daj mi malo priči. Mirjana. Jako draga osoba i stvarno ljudi, a i njezina djeca moraju biti ponosni na nju što imaju takvu mamu. Jako je dobra. Koliko si već dugo kod nje? Sad će 15 godina. Znači već se sigurno puno toga prošle zajedno, je li tako? Jako puno. Ništa nije teško, stvarno. Dok vi vidite, dok to dijete vama pruži onu ljubav, dok on tebe zagrli, dok je sretno dijete. Za mene nema veće sreće, ja vam to ne mogu opisati. Koliko sam ja sretna dok je to dijete sretno, dok se ono osjeća dio naše obitelji. To je ono moje, kaže, moje. To je to. To mi je nekak najdraže u životu. Moja mačka, moj pas, moje. Imaš nešto svoje i pripadaš nekome i nečemu. Rekla si da ima ona i svoje kćeri, jel tako, sina? 2 kćeri i sina. Kak bi opisala vaš odnos? Pa isto dobar, znači ja njih smatram ko braću. Znači baš smo se uklopili i družimo se i to. Spominjala si dečka, da sad trenutno si na relaciji Dubravski Markovac Vrbovec. Da. Pa daj mi malo o svojim planovima, o svojoj budućnosti, kako je zamišljaš? Pa prvo što, završiti autoškolu sad, pa onda preselit se dečku. Planiramo napraviti kuću. I tako to. Kako zapravo protiče taj odnos djece s biološkim roditeljima? Imaju li oni kontakte ili zavisno? Imaju kontakte, nekada ovisi o situaciji i centru. Znači imala sam situaciju da sam 2 godine vozila curice u Koprivnicu na susrete. Znači 2 puta mjesečno. Imaju nekad susrete i kod mene, ovisi kako centar to procijeni i sud odredi. Imam razumijevanja i za te roditelje, jer znam da su ostali bez
svoje djece i treba odnose graditi isto i tu. Tijekom prakse imala sam priliku susresti se i sa osobama koje su nakon prestanka smještaja i dalje ostali ovisni u sustavu socijalne skrbi, koje su teže pronalazile poslove, koje su teže se uklapale u društveni život u lokalnoj zajednici, koje su teže pronalazile svoje životne partnere. Stoga je i namjera ovog projekta da pripomognemo udomljenoj djeci na veću pripremljenost za život nakon prestanka smještaja. Zato i kroz projekt imamo brojne aktivnosti kojima njih potičemo da se uključe u život lokalne zajednice, da se povežu i sa starijima, sa mladima. Imamo i programe financijske pismenosti i ono što me posebno veseli, imamo i programe, humanitarne programe u kojima mi smo malo zamijenili ulogu, znači nisu ta udomljena djeca uvijek korisnice za koje se skuplja, za koje se pomaže, nego smo njih stavili isto u poziciju pomagača, da oni osjete radost kad nekom nešto možeš pomoći, kad možeš biti koristan za nekog drugog. Imam toga dječaka, on je došao meni sa 2 godine, dijete sa posebnim potrebama. Znači, cijelo njegovo školovanje imali smo dosta i učenja i napora. Znači, do 8. razreda ja sam s djetetom pisala domaće zadaće, uvijek sam se trudila da to dijete bude. Međutim, dogodilo se to da je dijete postalo jako dobar učenik, srednjoškolac je, odličan je đak i išao vam je na natjecanje, državno natjecanje i osvojio je 2. mjesto i medalju. Svi učitelji iz škole su izašli van, djeca sa pljeskom su ih dočekali i ja vam nemam reći, meni su tak suze krenule, ja sam toliko bila ponosna. Baš mi je bilo drago za to dijete. Da je on osvojio nešto, koliko mu je bilo teško sve ovo vrijeme i on sad je osvojio tu medalju i toliko ga svi cijene i vole. Eto. Da. Ja sam Jadranko Ferko, akademski slikar. Živim od slikarstva, jedan od rijetkih, bar kod nas u Hrvatskoj, jedan od rijetkih koji sam uspjela život preživjeti od slikarstva. Pa ja sam ko jako mali, negdje sa 9 mjeseci, me je mama ostavila u Zagrebu na socijalu u Maksimiru i jednostavno pobjegla za Švedsku. I tak da nisu imali čak ni neke ozbiljne podatke o meni. Ono kad je ona na brzinu tamo im dala neke osnovne podatke, datum rođenja koji možda i je i nije. I tako su me oni preko socijala udomili u obitelj Širučka Marije. To je evo tu blizu mene, par kuća dalje odavde. Oni su imali 2 djece, 2 sina i tamo sam odrastao s njima. Mogu reći kao u nekoj normalnoj obitelji nije bilo neke bitne razlike. Među nas 3 funkcionirali smo kao braća. Oni su bili stariji od mene, ali je bilo sve ok. Sad, u današnje vrijeme teško je to uspoređivati. Jer 60-ih godina, polovicom prošlog stoljeća, su ljudi bili relativno siromašni. Pa je normalno da i oni su bili relativno siromašna obitelj. I onak iskreno nisu me uzeli iz neke ljubavi ili iz nečega, nego čisto više da bi si pokrpali financije, da bi mogli malo stabilnije živjeti. Jer se bavili poljoprivredom i sve u svemu mogu reći neko normalno djetinjstvo u jednoj jako zanimljivoj radnoj atmosferi koja mi je kasnije u životu puno pomogla. Jer mama je bila šnajderica, ja sam ih zvao mama i tata, a tata je bil šustar. Tako da se u toj kući uvijek nešto radilo. Uvijek je tu bil neki moving, neki ljudi dolazili, nešto se radilo i tu sam ja od malena naučio se, mogu reći, nekom normalnom životu, gdje nisam bio ukalupljen u neki sistem, nego sam pokušavaš sam stvarati nešto svojim rukama i svojim idejama. Biste li rekli da je jedna vrsta izazova i razdvajanje od djece? Da. Kako se s time nosite? Nije lako, vežete se za svako dijete, ali onda shvatite da je dijete najsretnije, najzadovoljnije kod svojeg biološkog roditelja ili kod posvojitelja gdje dobije opet obitelj za cijeli život.
posvojitelji su došli, tu bili su u Hrvatskoj mjesec dana, dolazili su djevojčice svaki dan igrati se s njima, išli smo na izlete zajedno, svi zajedno, da se one malo s njima povežeju. A došlo je vrijeme odlaska, i jest da je bilo i suza, i bilo je dosta i teško i tako dalje. Međutim, čuli smo se puno puta telefonom, posvojiteljica mi slala slike, znači djevojčice idu na jahanje, na skijanje, djeca uživaju, imaju svoj dom, svoju obitelj, prelijepo im je, stvarno im je ono. Tako da sam sretna zbog njih, da su ipak one našle svoj dom, svoje roditelje, svoju budućnost, tako da im je stvarno lijepo. Ja mislim da je kod većine ljudi da kreće se tom nekom materijalnom idejom. A onda to nakon nekog vremena postane ljubav, pogotovo prema djetetu. To je onda jedna sasvim druga priča, da više novci nisu upitni. Onda da neko i oduzme, ako se već radi o udomiteljstvu, da je neko i oduzme na taj financijski dio, vjerojatno bi to dijete ostalo u toj obitelji, jer to su realnosti. Tih 60. godina, pa tamo do 70. Dubrava je bila, ja pretpostavljam, najjača u bivšoj Jugi po broju udomljene djece. Većina od nas smo se upoznavali, išli smo zajedno u osnovnu školu i nas su, ono kad je bilo jako ružno, zvali su nas sateliti. To je recimo bilo jako ružno i to mi se godinama posle vrtelo u glavu. To opali smo od nekud, ko da su mi svojevoljno opali od nekud. Ali to s godinama onda se to okrenulo na neku zafrkanciju. Tako da smo većina od nas koji smo ostali sa tu u Dubravi, mi smo u biti tu domorodci, mi smo duže tu nego mnogi Dubravci. Dok to dijete othranite i dok od njega postane dobar i pošten čovjek, mislim da je to najveća nagrada i najveća sreća, barem meni, mislim, stvarno presretna sam dok tak djeca imaju dobre rezultate, dok lijepo napreduju u životu, dok će ju jednog dana imati svoju obitelj, svoju budućnost. To je nešto što se ne može usporediti s ničim, stvarno. Da. Ne mogu se požaliti stvarno na nikaj. Kaj su jeli svi, to sam jeli ja. Kaj je bilo za obuću, obukao sam i ja. Bilo je normalno od najvećega, Vlado kao srednji brat je bio najveći, onda je Marijan nasledil hlače, a poslije njega sam nasledil ja. To je bilo normalno u to vrijeme i sad ne moramo mi reći da je to bilo loše. Tako je bilo kod svih. Ja ne znam za nikoga iz te, recimo, moje generacije da je imao problema sa policijom, sa sudovima, sa drogama. Svi su mi, recimo, većina od nas smo 80. godina išli u Zagreb u školu, ili u Vrbovec u srednju ili negdje. Ja ne znam za nikoga da je bilo problematičan. Možda je to bilo neke sitnice, ali ništa vrijedno spomenu. Znači da ti koji su odrastali u obiteljima su sve normalni ljudi, svi su poženjeni, za koje ja znam, žive u stabilnim brakovima. Nas je to neimanje roditelja naučilo da budemo vjerni ko mali peseke. Znaš, kad se vežeš za nekaj, onda to više ne puštaš, znaš. I to se onda vjerojatno odrazilo tak na nas da smo postali svi obiteljski ljudi, jer nam je to postalo važno. Evo, vaše djevojke su isto dio našeg projekta Crvenog križa Stvori dom Anđelu, pa evo, vaše neko mišljenje o tom projektu? A projekt je super, cure se druže, osjećaju se posebno, nisu izolirane, sretne su kad mogu pomoći svim ostalima. Pa gledajte, to mi se jako sviđa. Znači, to su djevojke koje će krenuti u daljnji život. Znači, sve te radionice, to će njima svima trebati u životu i za dalje. A još je tu i druženje i sa svojim vršnjacima. I ja mislim da je to jako, jako dobar projekt. Da se djeca druže, zabavljaju, da imaju nekakve obaveze i tako, eto. Zanimljivo, uspjeli smo kroz život napraviti od slikarstva, to je bitno, dosta veliku kuću. I onda kad su nam klinci otišli u srednju školu u Ivanić, pa su bili tamo na stanu, pa su nastavili u Zagrebu na fakultetu, pa opet na stanu, odjedanput nam je ta velika kuća postala prazna. I onda tu je krenula ideja sa nekim udomiteljstvom, koja je mene inače i prije kopalo. Ja sam još, dok sam bio maltene mali,
sam razmišljao o tome da bi na neki način sam osjećao obavezu nekad nekome probati to vratiti. Moj slikarski posao je jako nestabilan. Znači, meni se dogodi povremeno da imam ne mogu reći puno, ali dovoljno novaca, ali se dogodi mjesec, dva da jednostavno nema. I u toj nestabilnosti, da bi mi mogli realno i normalno pokrivati sve troškovi, najjednostavnije nam je bilo početi se baviti udomiteljstvom. Pa daj mi malo možda neku vašu zajedničku uspomenu koje se rado sjetiš. Kad smo išli na more, pa smo se družile, išli smo zajedno van na kavu bez ikoga, znači da budemo malo same, malo u provodu, pa onda svake godine idemo na Dane Dubrave, pa smo išli na Mariju Bistricu i tako. Imaš puno povjerenja i... Jako puno. Je li to nešto što te Mirjana naučila u životu? Je. Da držim glavu uspravno. Na bilo kakve posljedice i da se iz grešaka uči. Znači, likovnu akademiju sam upisala relativno kasno. Završio sam srednju u Zagrebu. Negdje sa 18 godina sam imao prvu samostalnu sa uljema na platnu. I mislim da sam odradio jedno 27 izložbi samostalnih i ove kolektivne i ostalo to uopće ne brojim. To se radi na 100 izložbi. I onda sam upisala akademiju u Ljubljani i tam sam, i to se moram pohvaliti, kad sam došao na upis, kad su vidjeli prelistali malo po internetu, pogledali po katalogima i tak, upisao sam odmah drugu godinu. S tim da sam trebao položiti neke ispite iz prve godine i donesti mapu za prijemni. Tu mapu su mi zaplenili jer veli da nikad u povijesti akademije nisu vidjeli takvu mapu. A ja sam se stvarno pripremao, ja sam se kao malo dete, ja sam imao 45 godina kad sam upisao akademiju. Ja sam se pripremao na tu akademiju, bože da imam 18 godina, ja sam sa punim žarom. Ja sam jedva odvukao tu mapu, ja sam donesao par tisuća crteža metričkog formata sa ugljenom, sa olovkama i tak. Kaj stvarno niko u mojim godinama ne bi napravio. I moram se pohvaliti da sam diplomirao sa 9,8 od mogućih 10 sa ponudom za posao. Da ostanem raditi kao profesor tamo. Znači, ne postoji neki recept, roditelj bi morali biti ovakav ili onakav. Jednostavno trebaju biti ljudi. Oni ako i jesu siromašni, dapače još bolje. Jer iz tog siromaštva mislim da izrastaju puno kvalitetniji i normalniji ljudi koji nisu bahati, koji nisu izrastaju normalni ljudi. Vjerujte mi, udomiti nekoga, bilo koga. Čovjek se dobro osjeća kad udomi nekakvog psića, nekakvog mačića. A zamislite si koji je to krasan osjećaj kad udomite i odgojite čovjeka. Ako imate tu mogućnost, znači ne financijski, ako ste dovoljno zdravi, ako ste dovoljno dobra obitelj da možete odgojiti čovjeka. To je jedan poseban osjećaj. I to vam se vraća, to se u pravilu vraća i većina tih ljudi su kasnije sretni i nastave funkcionirati kao da ste stvarno roditelji. Vi kad ste u nekoj obitelji, bez obzira kojoj, vi imate konkretnu osobu, imate, znači, bez obzira vi to hoćete ili nećete, u jednom momentu počnete ih zvati mama i tata. I tak se i ponašate prema njima, kao prema mame i tati. I učite se jednom stvarnom životu. Toga u instituciji baš i nema. Vi nesvjesno učite odgajati, jer vas neko odgaja. Na jedan normalan obiteljski način. A nema veće pomoći nego zamisli odgoji čovjeka. Već imaš svoje dijete, ali ono iz bilo kojeg razloga, razlog uopće nije bitan. Da uzmeš još jedno, ili da nemaš djece i razmišljaš, Bože, ne mogu imati djece, šta sad? Uzmi dijete. Nemoj uzeti 4 peseka. Razmišljaj. Mislim, to je sad imaš 4 peseka i misliš da si sretan. Uzmi dijete. To je nevjerojatno. Odgoji čovjeka. Pa, kaj ima većega u životu? Smatram da udomiteljima treba veća psihosocijalna podrška, da ih netko razumije s kakvim problemima se nose. Dosadašnji sustav, odnosno dosadašnja praksa
više je smjerena na nekakve kontrolne mehanizme. Njih stalno netko kontrolira, doduše imaju i edukacija i sve je to potrebno i nužno. Međutim, mislimo da je njima potrebna podrška na individualnoj bazi, da mogu se sloniti na nekog, da se nekom mogu i požaliti, potužiti, bez straha da će to netko doživjeti kao njihov poraz ili neuspjeh u brizi o udomljenoj djeci. Neki moj prvi dojam je čak i neke posramljenosti, koliko sam o tome malo znala, a koliko to puno znači. Djeci koja su znači napuštena od svojih roditelja, a kojima obitelji mogu pružiti to što pružaju i svojoj djeci. Pogotovo kad ste izrekli neke brojke koliko udomitelja postoji, a gledam nas na otoku, ja vjerujem da kod nas svaka druga obitelj ima uvjete da bude udomitelj nekom djetetu. Vjerujem da ima i volje, ali naprosto nekako živimo tako da o tome ne razmišljamo, okupirani nekim svojim drugim problemima i mi ne mislimo da postoji djeca kojima bi dobro došao jedan topli dom i sve što se može pružiti. Tako da stvarno mislim da ovo danas bilo jako dobro i korisno. Danas je potaklo na razmišljanje sve koji su bili ovdje, vidjeli ste da se i diskusija razvila. Vjerujem da će se glas prenijeti i dalje i da ćemo sad na to malo drugačije gledati. Moja poruka za moje vršnjake i dalju budućnost je da svi budu pozitivni svojim mislima i da se redovito smiju, jer smijeh je obrambeni štit koji pomaže u svemu. Tako da, i naravno, koji su kod udomitelja, slušajte svoje udomitelje, pazite na njih više nego oni što paze na vas, manje skačite po živcima, a ovako koji su kod roditelja, slušajte svoje roditelje i budite pametni što radite i pazite na svoje odlukama. I budite pozitivni u svakom smislu. Nadamo se da ćemo putem ovog promotivnog materijala, ali i putem mreže društava Crvenog križa promovirati udomiteljsku djelatnost u mjestima gdje se o tome vrlo malo priča i malo zna i doprinijeti da ona djeca koja nemaju svoj biološki dom, biološku obitelj, da svoje mjesto pronađu u udomiteljskim obiteljima, a ne u domovima. Zato što si puna pozitivne energije, zato što imaš meko srce, zbog svake lijepe i tople riječi, zato što i kad si bila stroga, znam da je to uvijek bilo iz ljubavi, brige i najbolje namjere. Zato što si mi pokazala put kojim trebam ići. Zato što si uvijek tu. Jesam. Budi ti moja skoro.